U ovih 5 dana štrajka, koji je počeo u ponedjeljak, iz razloga što poslodavac, znači direktor društva, odbio je pregovarati o kolektivnom ugovoru, o kućnom kolektivnom ugovoru za ceste Šibenik. Dakle, ovdje u ovoj tvrtci postoji jedan zajednički kolektivni ugovor sa 10 cestarskih društava u Hrvatskoj koji ističe krajem 10. mjeseca. Neovisno o tome, sindikat prometa i veza, sindikalni povjerenici, radnici ovdje u ovoj tvrtci imaju pravo pregovarati o kućnom kolektivnom ugovoru. Takav zahtjev smo uputili direktoru, on se nije očitovao na zahtjev. Proveden je legitimni zakonski postupak mirenja. U postupku mirenja direktor je odbio pregovarati, navodno iz razloga da zato nema ovlasti. A od koga nema ovlasti? Od osnivača, a to je nadzorni odbor, a to je župan. Dakle, nadzorni odbor je tijelo koje ovdje nadzire i postavlja upravu. Župan je predstavlja skupštinu društva koji postavlja nadzorni odbor. Dakle, ako netko nema legalno, ako nema neko ovlasti da pregovara o kolektivnom ugovoru, onda mu to netko ne dozvoljava. Neovisno o tome, mi smo danas 5. dan u štrajku. Naš zahtjev je prema županu, sad govorim prema županu, da da ovlasti upravi društva nadzornom odboru da se počne kolektivno pregovarati. Kolektivnim ugovorom sigurno nećemo takav način obračuna plaće prihvatiti. Kolektivnim ugovorom tražit ćemo da i dalje ostaje ovo kao što je sada osnovna plaća, koeficijenti, stimulativni dio plaće može biti, to je legalno, ali na onu plaću koja se utvrdi kolektivnim ugovorom. I to je ono što radnici neće sigurno popustiti. Župan je pred neki dan u medijima rekao da su oni to sve činili da bi podigli produktivnost tvrtke, da bi mogla doći opasnost zatvaranja tvrtke, nedostatka posla itd. Ja pitam župana, kako je ova tvrtka bila uspješna od 1963. godine do danas? Kako je bila uspješna prije nego što je on došao ovdje? A većina radnika, gotovo svi, su donijeli odluku da štrajk ovdje, u ovim prostorima, nakon današnjeg dana, više nema smisla. Danas, ovim putem, javno, štrajkački odbor poziva župana da primi štrajkački odbor u ponedjeljak iza 12 sati, u bilo koje vrijeme iza 12 sati, i da se sa županom kao vlasnikom dogovore o početku kolektivnog pregovaranja. Da se sa županom dogovore o povlačenju odredbi spornog pravilnika o radu. Da se počne kolektivno pregovarati, da se potpiše memorandum, protokol o početku kolektivnih pregovora i štrajk će se staviti privremeno u mirovanje. Ljudi će početi raditi. Ako do 10 sati u ponedjeljak štrajkački odbor ne dobije odgovor župana, mi ćemo ga nakon ovog javnog sada slanja zahtjeva poslati i pisanim putem. Ako ne dobe do 10 sati poziv za sastanak, u 12 sati u ponedjeljak radnici neće biti više ovdje, biti će ispred županije.